Svoj potpis ovaj mladić jučer je ostavio na pročelju desetak zgrada u središtu Rijeke. Na mjestu događaja zatekla ga je zamjenica gradonačelnika koja ga je upozorila te mu oduzela marker. Mi smo evo doista u gradu Rijeci nesretni zbog toga što se jučer dogodilo, kada je mladić isašarao sigurno desetak i više fasada u užem centru grada i time doista nagrdio izgled grada. Grad Rijeka slučaj je prijavio policiji, a prema neslužbenim informacijama počinitelj je uhvaćen. Problem je to s kojim se grad susreće već duži niz godina. I protiv toga svi kao građani ovoga grada moramo reagirati, to sam i ja učila. Njegovo djelo nije prošlo nezapaženo među građanima. Kad napravljeno nije lijepo i nije nosi nikakvu poruku, možda ovo i nosi neku poruku, ali vizualno nije cool, ja se bavim umjetnosti, tako da ako nešto je lijepo napravljeno, onda meni to se sviđa. Ovo je valjda vandalizam. Uspoređujući sa drugim gradovima, ne bih rekla da je toliki problem, ali da ga ima, ima, što možemo vidjeti na najgore na tim svježim fasadama, da odmah se išara kao što je ova, ali treba se vjerojatno malo više regulirati to. To bi trebalo malo oštrije kažnjavati i da policija malo to kontrolira. Mislim da to nije umjetnost. Mislim da nije. Siguran sam. Kazna za nedozvoljeno grafitiranje iznosi 133 eura, no zamjenica gradonačelnika smatra kako su štete ipak mnogo veće. Zato što je dugo vremena treba da se ti grafiti uklone, mnoge naše zgrade su zaštićeni spomenici kulture, i šteta je velika kada se tako čini i tih 1000 kuna doista to ne može pokriti. Krpan je najavila kako grad kreće u veliku akciju uklanjanja grafita u užem centru grada, čime žele potaknuti i vlasnike privatnih zgrada da učine isto. To je jako teško i zahtjevno, mlade ljude treba u tome odgajati. Ono što želimo napraviti nekakvu razliku, svi poštujemo umjetnost grafita, ali ovo nisu umjetnička djela, ovo je čisti vandalizam. Građani mogu aktivno sudjelovati u sprječavanju vandalizma na način da sve nedozvoljene aktivnosti prijave na besplatni broj komunalnog redarstva ili putem aplikacije Gradsko oko. Sve ono što smatraju da nije primjereno u našem gradu poslikaju, prijave na aplikaciju Gradsko oko, naši komunalni redari i službe onda otklanjaju po tim prijavama. Tijekom prošle godine putem ove aplikacije zaprimljeno je nešto manje od 3000 prijava, od čega je 145 prijava vandalizma, od toga se 57 prijava odnosilo na grafite. O razlozima jučerašnjeg i sličnih ponašanja može se samo nagađati. Vjerojatno nekako nezadovoljstvo. To su neki psihički problemi i onda se on izražava na taj način. Ne znam, evo, nemam vam odgovor na to, nekako nezadovoljstvo općenito kod mladih ljudi. Ali ne vidim razloga, život je lijep. Za uklanjanje grafita grad Rijeka je 2002. godine potrošio 3300 eura.